Draga braće i sestre, dragi mladi prijatelji. Evo, kao što ste vidjeli u najavi ove svete mise i ovoga okupljanja petkom, danas je ono obilježeno proslavom koja zapravo je sutra 100-godišnjica rođenja patra Ante Gabrića, Isusovca i misionara u Indiji. Kada sam razmišljao nekako što vama, mladim ljudima, o njemu reći, vjerojatno staviti se u kožu nekog mladog čovjeka i sad razmišljati šta mi neki, neće se pater Ante naljutiti, mi se dvojica već dobro poznamo pa ja mogu tako o njemu, šta mi neki dida od 100 godina što je živio negdje tamo u nekoj ko zna gdje Indiji, može reći meni danas ovdje i sada. Eventualno čut neku egzotičnu priču o Indiji ili bilo bi cool malo tamo tu egzotiku, razno, hoćeš vjersku, hoćeš kulturnu, hoćeš onu kulinarsku. Ali što nam on zapravo može i treba reći? Pa prvenstveno ono što želim prvo podijeliti s vama jest da nas može iznenaditi kao što je mene iznenadio. Ja sam se relativno nedavno prihvatio toga zadatka koji se službeno u crkvi zove postulator ili vicepostulator, dakle onaj koji gura nekoga drugoga da dođe do oltara. I prije toga sam mislio da ja nisam tako loš svećenik, zapravo bio sam vrlo zadovoljan sa svojim životom, dosta već radio, to bio profesor, pomagao drugima pod raznim vidicima, rijetko koji svećenik u Hrvatskoj bavi se psihoterapijom ili nekim drugim stvarima čime se ja bavim. Mislio sam, to je to, nemam se ja više tu puno šta. Dobro ja živim, dobro ja radim i nema mi tu ko šta prigovarati. No onda nekako sam se prihvatio njega i najednom su se stvari počeli mijenjati. Jer sutra recimo imam puno toga jer je ta proslava i da su me prije pitali ajde sad dođi navečer, još govori mladima, budi s njima i tako. Ja bih rekao, ma dajte, se moram odmoriti, ja se trebam pripraviti. Nemam ja sad tu vremena već nekim mladima još pričati. Imam ja svoje važne i ozbiljne poslove sutra. Ali treba patru Anti na oči. I onda nema više, imam ja svoga ozbiljnoga posla. Jednostavno, to prvo što kad takvog čovjeka upoznate i dublje jednostavno zaronite u jedan takav život, osobito ja kao svećenik, ali sve više se osvjedočujem da je u svim njegovim boravcima ovdje u Hrvatskoj kad je dolazio iz Indije i sa svim onim što je pisao, jednostavno mnogim ljudima više nije dao mira. Upravo time svime što smo čuli u ovoj meditaciji na početku, gori i izgori. A kao što je onda on tu nadodao, a mi dimimo. A zašto ću ja dimit, molim vas lijepo? I onda čovjek vidi kako je jadno to dimiti i kako je lijepo onda goriti i izgoriti. Ono što me isto više puta pitaju ovih dana, kada govorim tako po tim medijima i šta ja znam, reci u 3 riječi šta on danas, zašto bi on bio svet, koja je njegova ta najveća karakteristika da bi se od crkve tražilo da se otvori postupak da on bude svet. Ja uvijek izvučem tu jednu stvar koja je meni nekako prva pala u oči, a to je dati očajnima nadu. Evo i sad vidim po medijima opet su nekakve moguće poplave, ljudi se boje. Evo, nedavno smo imali te velike poplave, kad se isto pomagao, vjerujem mnogi ovdje koji sad tu sjedite ste odlazili u našu Posavinu i
i pomagali. I kad vidiš te ljude, vidiš da je ta voda im odnijela sve, ne samo život, nego često i nadu. Jednostavno očaj se uvuče nakon tako nečega. Eto, pater Ante je živio baš na takvom mjestu, dakle u delti Gangesa, jedno od najvećih rijeka na svijetu. S jedne strane Gange, s druge strane vidjeli smo onaj tsunami koji je baš tamo isto odnio 100.000 života. Ali to svaki dan bude tamo, zavisi kako je kad plima, ali bude plima i po nekoliko metara visoka. I kad se takve dvije vode skupe, oni svaki par godina, pogotovo prije, su imali takve poplave koje smo mi svjedočili jednom u ko zna koliko stotina godina. I takvim očajnima ljudima znati donositi nadu na način kako smo sada čuli, trebali većeg dokaza i razloga da se za nekoga od crkve zatraži taj čovjek treba biti proglašen blaženim, svetim, treba ga staviti kao uzor i primjer. I kad gledate da je njemu, kada je umro 1988. došlo preko 20.000 ljudi, a on je živio na granici današnjega Bangladeša, Indije i Bangladeša, dakle, svi, vjerujem da ste gledali barem filmove o Majci Terezi i taj grad Kalkuta ili Kolkata, kako se danas zove, isto i dan danas poprište mnogih sukoba između Hindusa, muslimana i onda među njima te šačice kršćana i katolika, dakle, svih religija su mi ljudi došli. Vidi se da je taj čovjek imao neku moć nad masama. Ja sam se negdje pitao, kako je takav mršav, nikakav, ne previše ni pametan, evo, na kraju smo ispitnog roka, onima koji možda neki završni ili važni ispit nisu prošli, tako i on na kraju cijele teologije, onaj završni nije prošao, ali svejedno se radovao da on može u Indiju. Dakle, šta je on to imao da je tako pod navodnicima vladao masama, odnosno oduševljavao nas? Vidite, mi svećenici, ja prvi, često se nekako zaštitimo prema masama i često se zaštiti prema ljudima. Eto, svojim doktoratom, svojom pameću, svojom psihoterapijom, svojom uzvišenošću veličasnoga patra, ovoga, onoga. I onda dajem koliko ja želim dati, nekoliko možda ta masa ili ta određena grupa želi od mene uzeti ili treba od mene. Pater Ante je sve razdao do te mjere da on nije bio samo siromah među siromasima, da niš nije imao. Kad je umro, iz njegove te sobice su izašli sa jednom najlon vrećicom, to je sve što je tamo, on ima svoje osobne stvari, nego on se riješio iz svih tih ograda. Do njega se uvijek moglo, on je uvijek imao pristup do čovjeka i čovjek do njega. Bio to gubavac, bilo to dijete, bilo to sve ovo što smo čuli kako ih opisuje tamo, stari, mladi, bolestan, ovakav, onakav. Nije to bio ni savršeni bengalski, ni savršeni engleski s kojim je on pričao. Divno je tamo kad je surađuje sa majkom Terezom pa joj priča nešto tamo kako treba nekakvu kućicu izgraditi pa joj govori, to imamo snimljeno, meni je to ostalo i govori kako se to treba bambusa tamo. I onda govori, bambu is expensive, majko. Majko, bambu is expensive. Dakle, govori je malo hrvatski, malo engleski. Ali upravo zato imao je pristup čovjeku i čovjek prema njemu i onda su mase hrlile. To je ta moć koja je, čuli smo iz ovih njegovih vlastitih riječi na početku mise, jako skupa. Jako skupa za onoga koji se onda riješi svega kao što se on riješi. Nije lako, ali je itekako blagosloveno. Baš ovdje u ovoj crkvi jedne korizme kad je dolazio je 5 puta je bio u tim svojim 30 godina u Indiji, 5 puta je dolazio, svaki put barem nakratko i ovdje u Zagreb. Govorio o tome kako oni pomažu tamo ljudima. No, on nije bio neki samo socijalni radnik. Bio je i to. I hvala Bogu da je bio. To je bio isto nekakva tajna njegovog uspjeha. Ali te riječi isto
čovjek se onako naježi na način kako ih on govori, kako ih je govorio. Ma šta će ti stotine televizora, stotine frižidera, ovoga i onoga, ma jesi li mi dao Isusa? I na to svaki svećenik i svaki kršćanin, svako od nas na svoj način protrne ili se barem zapita. Svi mi mislimo, puno smo učinili ako smo već nekakvu bijedu maknuli, hvala Bogu ako smo tu učinili. Ali jesi li mi dao Isusa? Jesi li mi navijestio Isusa? Jesi li mi pokazao Isusa? I evo tu svako od nas može stati, može se zapitati baš ove korizme. Mogu li dati Isusa? Jesam li spreman dati Isusa? Konačno, s time bi završio ovo svoje razmišljanje. Svakom od vas kao mladom čovjeku sigurno se čovjek pita kada dođete nekakve druge ideje, kada mi se čini da moja okolina me smatra ludim, čudnim, ovakvim, onakvim. Puno puta i kad razgovaram s mladima, ljudi donose baš to. Ma nisam uspio biti na toj razini. Kad su govorili ovo i ono, ja sam odšutio, nisam se usudio, nisam mogao. A vidite koliko je tim teže kada među svojima, kada te tvoji ne razumiju, kada te tvoji pokušaju pokazati, ma nije on baš normalan, ima svoje neke čudne ideje. Patra Antu, čuli smo i to, su i takvoga doživljavali. Ali još više i tu sam nekako posebno ga zapamtio i posebno ga cijenim kada je kao suradnik majke Tereze u onim trenucima kad je ona dobila ono svoje zvanje, unutar zvanja, kako je ona to nazivala, i izašla je samostalno i krenula po ulicama. Kada je od mnogih, pa i u crkvi, smatrana poluludom, napusti nju treba opametiti, i kada su joj mnogi zapravo okrenuli leđa, Pater Ante nije. I on ima tu svoju poznatu rečenicu koju je govorio: ako nju treba opametiti, onda i dragog Boga prvo treba opametiti. Dakle, imati tu proročku viziju i vidjeti tamo gdje su mnogi drugi rekli napustiti. Ja bi prvi rekao isto tako da sam tamo bio. Uopće ne sudim te koji su njoj rekli čekaj, vidi, pa kuće ženo Božja, u te sukobe i sve ono što je bilo tamo, ali eto, onaj koji ima Duha Božjega, on vidi puno više nego mi sa svojim malim ljudskim pametima. I zato evo, kao neku možda i najveću poruku na ovu 100-godišnjicu njegovu jest to: budimo spremni biti, barem ponekad, malo ludi i za ovaj svijet, a možda i malo i za ovu našu crkvu. Otprilike kao što je danas Sveti Otac za mnoge dobre katolike. Gotovo malo lud, nije normalno, šta radi to? Čujemo to puno puta. Ne bojimo se biti takvi, ne bojimo se da nas Duh Božji vodi, ali prije nego što se usudimo biti takvi, morat ćemo ući u te džungle našega srca, ove korizme. Uvijek je to najbolje vrijeme ući u džungle našega srca, ne bojeći se, tražeći od Boga snagu, tražeći od Boga tu silu, da vidimo gdje su opasnosti u džunglama našeg srca, gdje treba izgraditi takvu malu kapelicu kako je on stavio, gdje treba osvijetliti prvo te putove koji su zarasli u džunglama našega srca, a onda kada se prošire ti putovi, moći ćemo onda ovako gorjeti, izgorjeti, nećemo se bojati biti barem malo ludi za Gospodina